She told me her name was Billie Jean and she caused a scene. Obradom pjesme Michaela Jacksona Billie Jean, Tolja je odmah na početku osvojio publiku. U sat i pol koliko je trajao koncert, izredale su se obrade poznatih pjesama, popraćene virtuoznim improvizacijama pratećeg benda. Gošća iznenađenja bila je Dina Rizvić, koja je nastupila pred domaćom publikom. Poseban osjećaj sigurno i očekivanja su viša, mislim, sama od sebe očekujem više da dam njima jer zaslužuju to, tako da svaki put je poseban ugođaj. Uvijek je trema, pogotovo u Labinu gdje sam, evo, već treći put nastupam, ali svaki put je iznova to uzbuđenje. Mislim da je to dobro. Mlada je glazbenica izvela nekoliko pjesama. Labin Jazz Festival, koji se održava u sklopu Labin Art Republike, ove godine predstavio 5 koncerata na različitim lokacijama u Starom gradu. Marko Tolja koncert je kod Špine održao druge večeri, a nakon njega na Starom trgu nastupile su glazbenice okupljene u sastav Chocolate Disaster. Tolja je u Labinu predstavio novi jazz projekt kojim se bavi više iz hobija, jer kako sam kaže, od jazza se u ovoj zemlji teško može živjeti. U razgovoru je otkrio i neke planove za ljeto. Nisam baš taj lik od trgova i pučkih vešti, ali evo, ove godine stvarno ima dosta tih jazz festivala kao što je i ovaj, tako da ovog ljeta ćemo puno zapravo svirati jazz, što me jako veseli. Jazz festival ove godine trajao 3 dana, a program Labin Art Republike nastavlja se do kraja kolovoza.